Pozdrav svima. Evo, u današnjem videu ću vam pokušati objasniti kako se riješiti vlage, ustajalog zraka i neugodnih mirisa iz vašeg doma bez otvaranja prozora, bez gubitka topline zimi i bez gubitka hladnoće ljeti. Uređaj koji ću vam sada pokazati, to nije odvlaživač zraka, nego to je klasična ventilacija, ali sa povratom topline. I prije kupnje se svakako informirajte na što više mjesta. To možete postići ako kupite ovakav uređaj ili sličan, ali da ne bi bilo zabune, prvo ću vam objasniti u kojem slučaju ovaj uređaj nije baš djelotvoran. Ako vam vlaga dolazi iz temelja ili zidova, on vam može samo pripomoći, ali nikako pomoći. Isto tako ako vam krov pušta ili neka vodovodna cijev, ili ako imate lošu fasadu. Znači on vam u tom slučaju može samo pripomoći, ali nikako pomoći. Ovaj uređaj je najkorisniji u zrakonepropusnim kućama, to jest u kućama koje imaju dobru izolaciju, koje imaju dobre prozore PVC ili vrata. Takve kuće uopće ne dišu i u takvim kućama se zadržava vlaga od kuhanja ili tuširanja, od sušenja rublja, pa čak i od disanja, i stvara se kondenzacija na staklima, na zidovima, u vašim kutovima. Unutra ostaju neugodni mirisi i prašina. A evo kako radi ovaj uređaj. Jednostavno ga upalimo. Na ovom tu dijelu uzima zrak iz vašeg doma. Kroz jednu cijev ga odvodi vani. A tu ispod vraća zrak vanjski u vaš dom, ali pritom praktički pa nema gubitaka. On u sebi posjeduje jednu, ajmo reći, papirnatu jezgru koja se zagrijava sa toplim zrakom iz vašeg doma. Recimo, ako je sobna temperatura 24 stupnja, znači zrak tu izlazi od 24 stupnja, prolazi kroz tu jezgru i zagrijavaju. A u isto vrijeme vanjski zrak prolazi kroz tu istu jezgru i vraća se, ajmo reći, zagrijan. Znači iziđe otprilike 24 stupnja, a vrati se otprilike 20 stupnjeva. Znači ne puše vam hladni zrak i uopće nije neugodno. I ovaj uređaj se inače zove rekuperator zraka ili ventilacija. Sada radi u prvoj brzini i tada unosi oko 50 kubika svježeg zraka na sat vremena. Kada upalimo drugu brzinu, tada vam daje 100 kubika zraka u sat vremena. I sada zamislite, vi gledate televizor, a dok gledate televizor u dnevnom boravku, konstantno vam dolazi svježi zrak
koji uopće nije hladan. I zamislite koliko je 100 kubika zraka u sat vremena. Znači, otprilike više od jednom u sat vremena vam se izmijeni čitav zrak u vašoj prostoriji, a to je između 15 i 20 puta na dan. Inače, u prvoj brzini vraća preko 80% topline nazad, a u drugoj oko 73%. A inače, kada nemate ovakav uređaj, vi otvorite ili vrata ili prozore da prozračite vašu kuću. U tom slučaju u vašu kuću uđe jako hladan zrak, pun vlage ili previše suh zrak i naravno tada je potrebno pojačati vaše grijanje i mjesečni troškovi su veći. I zamislite koliko hladnog zraka, koliko kubika uđe kroz vaš prozor ili vrata. Ja koristim ovo inače jedno 15 dana i mogu reći da nisam skoro ni jednom otvorio prozor, jer uopće nema potrebe. Inače, postoje i drugačiji rekuperatori. Imaju jednocijevni koji sliče na nekakvu tubu koja čitava ide u zid i praktički se ne vidi. Vidi se samo njena maska, ali takvi rekuperatori pušu 70 sekundi u jednom smjeru, znači pušu prema vani 70 sekundi dok zagriju jezgru, pa kroz istu cijev vraćaju zrak natrag preko ugrijane jezgre. I manji im je kapacitet. I dosta često moraju raditi u paru, što dođe dosta skuplje. Ja sam odabrao ovaj uređaj jer mi je nekako jednostavan, radi u 2 smjera, manja je mogućnost potlaka jer ima u blizini peć i ima manje elektronike, manje senzora i manja je mogućnost kvara. Evo da vam pokažem kako to izgleda sa vanjske strane. Jedna cijev odvodi zrak vani, a druga usisava zrak prema unutra. Ali kod mene ovo još nije gotovo jer ću raditi fasadu. Ovo je samo privremeno. Na kraju tu dođu čepovi i to sve lijepo izgleda. Inače, postoje i uređaj manje kapaciteta. Postoji sličan ovome koji u prvoj brzini daje oko 15 kubika zraka, a u drugoj 50 i on vam je pogodan za spavaće sobe. Inače, ovakav uređaj košta oko 480 eura, što nije baš jeftino, ali to je cijena luksuza i disanja svježeg zraka u vašem domu. Ali postoje i drugi uređaji koji su još skuplji, tako da ovaj je na donjoj granici cjenovnoj. Ali koliko novca potrošimo na cigarete, slatkiše ili alkohol, pa to je sigurno više od recimo 2000 eura, koliko vam je potrebno za dnevni boravak i 3 sobe, da bi u cijelom stanu ili kući imali svjež i čist
zrak, pa čak i dok spavate. Ako se odlučite za kupovinu, nemojte se zaletjeti pa kupiti odmah 4 ili 5 uređaja. Prvo kupite jedan da vidite kako radi, da li ste zadovoljni, pa onda idite na ostali. Jer ja vas uopće ne nagovaram da kupite, ja samo dajem svoje vlastito mišljenje o ovome uređaju, ali kao što znate, svak ima svoje mišljenje i svak razmišlja svojom glavom. A prije bilo kakve kupovine, prvo se dobro načitajte, da ne bi samo zbog mog videa kupili uređaj pa onda bili nezadovoljni. Ja prije nego što sam kupio, pa pročitao sam barem jednu knjigu o ovim uređajima. Inače, ovaj uređaj na prvoj brzini troši oko 15 vati, to vam je kao jedna LED žarulja, a na drugoj brzini oko 30 vati, što je kao 2 LED žarulje. I još da jednom napomenem da ovaj uređaj nije odvlaživač zraka, nego je ovo ventilacija sa povratom topline. Znači, izbacuje ustajao i vlažan zrak, a ubacuje svježi zrak. A nikako nije samo odvlaživač. Odvlaživači su sasvim nešto drugo. I to je to. U narednih nekoliko dana ili tjedana ću objaviti i video kako se uređaj montira. I hvala vam što ste gledali, a možete se i pretplatiti na moj kanal za više ovakvih videa. Hvala i veliki pozdrav!